Okej, samo da kažem, dakle, htjela bih otvoriti sa ovom novom vješću koja je izašla na portalu Indeksa, to je da su privatni podaci, uključujući imena, prezimena, adrese i OIB-ovi 77 tisuća građana, procurili u javnost i to od strane Agencije za naplatu potraživanja B2 Kapitala. Radi se o najvećem kršenju prava na privatnost i kršenju prava na zaštitu osobnih podataka ikada u Hrvatskoj, dakle najmasovnijem. Zašto je ovo posebno važno naglasiti? Mi smo minimalno 6 inicijativa imali u ovom saboru protekle 2 godine kojima smo željeli zabraniti prodaju dugova građana od strane banaka prema agencijama za naplatu potraživanja, jer smo cijelo vrijeme argumentirali da agencije za naplatu potraživanja nisu ni na koji način regulirane i da ne mogu dobivati osobne podatke naših građana, uključujući njihove brojeve telefona, adrese i, pazite, OIB-ove. Zašto? Agencije za naplatu potraživanja su obični d.o.o., može otvoriti evo svako od vas danas sa 20.000 kuna kapitala. Nikakva, dakle, svaka pekara u vašem kvartu, svaki restoran, svaki kafić je daleko više reguliran zakonima i propisima Republike Hrvatske nego Agencije za naplatu potraživanja, o kojima nema jedan propis, niti jedan. I mi dozvoljavamo, odnosno vlada HDZ-a dozvoljava već godinama da te agencije upravljaju sa dugovima vrijednosti 40 milijardi kuna naših građana, bez ikakvog nadzora, bez ikakve kontrole, bez ikakvih regula koje moraju poštovati. Bilo je samo pitanje vremena kada će doći do ovog dana da 77 tisuća naših građana je ostalo, zapravo došlo u situaciju da svatko ima njihove podatke. I to podatke koji su zaštićeni. Moja poruka sada je svakom od tih ljudi kojima su podaci iscurili putem B2 Kapitala da tuže za naknadu štete ne samo B2 Kapitala, nego da tuže državu. Država ima pozitivnu obavezu zaštite privatnosti i osobnih podataka svih građana Republike Hrvatske. Znači pozitivnu, ne samo negativnu, da se susteže od korištenja tih podataka, nego pozitivnu obavezu da stvori zakonski okvir kako do ovakvih situacija ne bi dolazilo. Država je imala 6 puta priliku na naše amandmane, prijedloge zaključaka, prijedloge donošenja zakona, regulirati ovu materiju i spriječiti da ove situacije dođe i nije. I pozivam, evo, svakog građanina kojem se to dogodilo, da tuži i državu za naknadu štete. Pa ako ništa drugo, tom će naknadu štete moći pokriti svoje dugove. Ovo je nedopustivo u bilo kojoj državi koja se naziva pravnom državom. S jedne strane, govore našim građanima da svaki puta u susretu s birokratijom moraju donositi sve papire, 500 milijuna potvrda, ovo ono, jer evo država ne može ući u registre, nema pravo zaštita osobnih podataka, a s druge strane na tržište stavlja osobne podatke građana. I želim reći da je za ovo isključivo odgovorna vlada HDZ-a i Andreja Plenkovića na prvom mjestu, jer je to omogućila i osigurala agencijama za naplatu potraživanja. Neki dan je bio zakon o kreditnim institucijama ovdje. Ponovno smo govorili i molili ih da u izmjene dopune zakona stave i zabranu prodaje potrošačkih dugova. I ponovno to nisu napravili. Agencija za zaštitu osobnih podataka ima osobitu odgovornost u ovom slučaju. Osobitu. Jer su oni svojim odlukama također rekli da nije problem u tome što se prodajom dugova prenose i osobni podaci naših građana, kome običnim d.o.o.-ovima, za koje ni ne znamo u čijem su vlasništvu, koji dalje te dugove i podatke preprodaju na međunarodnom tržištu. Dakle, ovo mora biti kraj. Ali neće, dragi građani, biti kraj ako ih sada, ono, iz ovih stopa ne tužite i ne tražite naknadu štete. Evo, ako ima pitanja, ja sam zbilja oko ovog jako ljuta, moram reći, jer je
bilo pitanje vremena i govorili smo da je pitanje vremena kad će se to dogoditi. Sad zamislite u kojoj su poziciji tih 77.000 ljudi. Dobro, ja bih vas pitala oko toga što je vlada povukla zakon u kojem su se trebali povećati plaće dužnosnicima, jer vas to ne iznenađuje ili će biti to povučeno bez procedure? Pa i je iznenađenje jer je naglo povučeno, međutim vjerojatno su i sami shvatili ono što smo im u raspravama govorili, a to je da način na koji su složeni koeficijenti sada, mada su osnovice usuglašene, način na koji su postavljeni koeficijenti na neadekvatan način zapravo reguliraju pitanje plaća i razlike u plaćama u odnosu na hijerarhijske pozicije unutar državne uprave. Objavljeni su podaci o inflaciji u studenome, koja je na rekordnim razinama od 13,5%. Što to po vama govori o antiinflacijskim mjerama i što potpisate uopće po vama u narednim mjesecima? Prvo moramo reći, mi nemamo antiinflacijske mjere. Mi imamo mjere mitigacije udara inflacije na građane. To je nešto drugo. A? I dobro je da ih imamo, moramo ih na kraju krajeva imati. Međutim, same antiinflacijske mjere nemamo. Posljedica toga je naravno daljnji rast inflacije. Bojim se da ne možemo ništa pozitivno oko toga reći građanima za 2023. Očekuje se dakle daljnji rast inflacije i unutar Europske unije, a posljedično onda i u Hrvatskoj. I želim reći još jednu stvar, kad kažete da je stopa 13%, to je prosjek. Ono što je problem je da je ta stopa puno veća upravo u onom dijelu potrošačkih košarica koji najviše pogađaju one najsiromašnije, jer se radi o osnovnim proizvodima, izuzev naravno onih kod kojih je cijena zaštićena. Još možda vezano za utakmicu sutra i to će količina doći? Ja sutra imam cijeli dan posao u stranci, tako da što se sutra tiče, nadam se da ću ga stići završiti opće do utakmice i gledati. A što se dočeka tiče, nisam još ništa odlučivala, ali s obzirom da imam dvoje male klinaca, nije mi to baš situacija, tako da najvjerojatnije ne. Ali u svakom slučaju veselimo se povratku naših reprezentativaca. Mislim da su napravili sjajan posao kako god sutra ispalo. Da je malo ko od nas očekivao da će biti među četiri najbolje reprezentacije svijeta i ja im unaprijed čestitam bez obzira na ishod za sutrašnju utakmicu. Koliko protiv misije, vojne misije i obuke ukrajinskih vojnika, možete samo ponoviti koji je glavni argument zbog čega ste? Dakle, mi konkretno tražimo da Hrvatska sudjeluje u misiji isključivo obukom u neborbenim aktivnostima, konkretno u području razminiranja, u području osiguranja oslobođenih teritorija, pitanju osiguranja dokaza za suđenje za ratne zločine, i treningom medicinskog osoblja i saniteta. To što mi tražimo su napravile neke druge zemlje. Primjerice, evo neki dan sam razgovarala s bugarskom veleposlanicom, oni će trenirati medicinsko osoblje, dakle isključivo to. Irska je koristila isto tu mogućnost, oni dugo nisu pristali uopće biti u misiji, ali kad su pristali su rekli da će samo u ovom inženjerskom dijelu i samo šalju civilno osoblje inženjere za trening i obuku ukrajinskih vojnika, tako da to nije nekakav, ne bi to bio izoliran slučaj. Smatramo da je to primjereno našoj vojnoj i ekonomskoj moći i našem položaju i jednako tako smatramo da što se tiče vojne obuke postoje zemlje koje to mogu napraviti na puno adekvatniji način, na puno adekvatnoj opremi, jer je njihova vojna moć potpuno nemjerljiva sa Hrvatskom. Ukoliko odluka o obuci ukrajinskih vojnika ne dobije 101 glas, onda u vodu pada i naša pomoć u tom neborbenom civilnom sektoru. Znači li to zapravo da će nas i nas vladajući dovesti u poziciju koja nije realna, jer hrvatski građani žele pomoći? Tako, ja mislim da mi moramo pomoći, da mi trebamo, da Hrvatska treba biti dio te misije, međutim, u neborbenom dijelu obuke, plus ta odluka, ako se i promijeni, mora ići na ponovnu suglasnost kod predsjednika Republike, pa onda on može to odbiti, može prihvatiti, može se svašta tu dogoditi, ali smatramo da treba ispoštovati onu proceduru koja je predviđena Ustavom. Ne možemo zaobilaziti određena tijela vlasti zato što se dakle predsjednik i premijer imaju određene sukobe i animozitete.
ja uvijek govorim, nije do Andreja Plenkovića niti Zorana Milanovića, nego do predsjednika vlade i predsjednika republike, to su institucije, moraju se ponašati u skladu s institucionalnim pravilima, ponajprije Ustavom, tako da tu za nas nema sumnje što treba napraviti.